U emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Redovna tjedna konferencija za medije zagrebačkog gradonačelnika Tomislava Tomaševića. Uskoro započinje obnova zagrebačkog paromlina. Kakva je ponuda na zagrebačkim tržnicama? Opaka bolest običnih simptoma, upravo tako mnogi nazivaju multipli mijelom, jer u početnoj fazi bolesti znakovi oboljenja rijetko su primijećeni, kako od strane liječnika, tako i od samih oboljelih. Znači dosta, uzimajući u obzir da većina oboljelih je oko 69, medijan je 69 godina, znači to su ljudi u godinama kad bole leđa, kad se ima nekakve infekcije, kad se očekuje da ste umorni i pripisuje se to godinama. I upravo su kod nekih bolovi u kostima, kod drugih sklonosti infekcijama, a kod trećih umor neki od simptoma koji ukazuju da se ne radi samo o znakovima starosti, već da je riječ o ozbiljnijoj bolesti. Najčešće to počne kao nekakva bol u kostima i tak, koja je u staroj populaciji jako česta i uglavnom se izjednačava sa nekakvim koštanim promjenama koje su običajne, zglobnim promjenama koje dolaze s godinama i rijetko iko pomisli, s obzirom na to da je mijelom rijetka bolest, rijetko je pomisliti da se uopće možda radi o tome, pa se to vuče pod drugim dijagnozama i onda kad budu stvarno izraženi simptomi, puno više njih se tek onda otkrije. Multipla mijelom najčešće pogađa stariju dob, a takav je slučaj bio i sa suprugom Ante Jelavića, Zlaticom, koja na početku bolesti nije zamijetila simptome. Prije 4 godine osjetila je bolove u leđima i umor, anemiju i to. I onda nismo znali šta je, pa smo išli u traumatološku. U traumatološkoj su snimali kičmu, šta ja znam, i nisu baš nešto, i vidjeli su da možda je nešto opasnije. Bol u kralježnici kao jedan od prvih simptoma osjetila i Nives Barbalić-Bolarić. Nakon toga se uputila na pregled rengena. Međutim, to se ništa nije vidjelo. I onda sam imala jednu sreću gdje sam došla do naše doktorice Haos, to je doktorica Bosnić, ne znam da ste čuli, Srebra, jako jedna dobra doktorica, i ona je meni odmah dijagnozu postavila. Jednom kada se bolest dijagnosticira slijedi liječenje, a najefikasnija metoda je upravo transplantacija jer se njome uklanjaju sve maligne stanice. Zato što se iz tijela uklone sve maligne stanice, unesu se zdrave stanice od donora i čisto šansa da se ponovno dogodi nekakva maligna bolest u novim stanicama je relativno mala, s obzirom na to da su genetski potpuno drugačije od ovih malignih u pacijenta koje su bile. Pojedini pacijenti, što zbog kontraindikacija, a što zbog činjenice da nisu prošli kroz sve mogućnosti liječenja, ne mogu proći kroz proceduru transplantacije. Zbog toga je najčešći oblik liječenja upravo putem citostatika. Koji se inače koriste u kemoterapijama raznima, međutim oni su generalno, nisu baš specifični za taj tip bolesti, odnosno za te stanice koje su oboljele. Tako da najbolje je zapravo, najbolja je najnovija terapija, a to je specifična imunološka terapija, protutijela u biti, koja su dizajnirana tako da su specifična za stanice multiplog mijeloma, uništavaju samo njih, vrlo uspješno zapravo, a ostale stanice ostavljaju netaknutima, tako da nemaju ni puno nuspojava u smislu povraćanja gubitka na težini, gubitka kose, što se inače događa s kemoterapijom. U Hrvatskoj se svake godine dijagnosticira više od 300 slučajeva multiple mijeloma, a neki od simptoma osim bolova u leđima i kostima jesu anemija, slabost, oslabljena funkcija bubrega te krvarenje iz nosa i neobjašnjive modrice. Projekt Memorijalna utakmica u sjećanje na Dražena Petrovića najavljen je kao izvanredan događaj s globalnim odjekom. Obećava biti ne samo sportski spektakl, već i emotivan podsjetnik na Petrovićev neizbrisiv trag u svijetu košarke. Čim je obitelj Petrović došla u ured predsjednika vlade i predstavila ovaj projekt, mislim odmah su dobili podršku od samog predsjednika vlade, cijele vlade, mislim da to naš Dražen zaslužuje i nije bilo uopće rasprave previše čim čuli što bi se mogli na koji način obilježiti 60. rođendan našeg Dražena, automatski smo potvrdili suradnju i to smo zaključili sad kroz sam zaključak vlade i sufinanciranje ovog projekta sa 310.000 eura.
Nama je bilo važno iz više razloga podržati ovaj projekt. Jedan najbitniji razlog, ja mislim da je da, i ovo što je Marko rekao, bitno je ono što je Dražen bio, pokazati i sadašnjim generacijama. Najavljen kao izvanredan događaj koji će privući pažnju ljubitelja košarke diljem svijeta, predstavljanje projekta okupilo je mnoge relevantne osobe iz sportskog svijeta. 5. rujna u Zagrebačkoj areni, na njoj će sudjelovati Hrvatska košarkaška reprezentacija te selekcija Europe koju će predvoditi najtrofejniji europski košarkaški trener Željko Obradović. Veselimo se tome, silno iščekujemo taj popis igrača koji će predstavljati selekciju Europe, a s obzirom da ne sumnjam ni u ACU ni u Željka Obradovića, znamo da će to biti zaista krema koja trenutno sada je i sudjeluje na europskim natjecanjima. Među govornicima na događaju bio je predsjednik nadzornog odbora i Draženov brat Aleksandar Petrović. Istaknuo je važnost ovog događaja za sport i društvo, naglašavajući veličinu Draženovog nasljeđa. Ja moram se vratiti u jedan vremenski okvir, biti trajanja 2 godine. Marko, ja i mama naravno, već 2 godine vrtimo tu ideju u glavi. Mi smo to krenuli prošle sezone, došli smo do NBA vrha, dobili smo zeleno svjetlo, doduše malo prekasno, da organiziramo utakmicu ponovo Hrvatske košarkaške reprezentacije sa regionalnim NBA igračima, to znači uključujući Jokića i Dončića. Dobili smo zeleno svjetlo, međutim, ono što je za nas bila nepremostiva prepreka, to je bila visina tog osiguranja koje smo morali izdati za tu utakmicu. Mi to, niti bilo tko drugi, to nije bio u mogućnosti napraviti, tako da je ta ideja sa NBA klubovima, NBA igračima na terenu, nažalost, morala otpasti. Radilo se o cifri između 40 i 50 milijuna dolara, a to znamo da je za ovakav projekt za nas nedostižno. Predstavljanje projekta nije samo poziv na sportski događaj, već i prilika za zajedničko sjećanje na izuzetnu osobu i sportaša koji je svojim talentom, radom i strašću inspirirao generacije. U njegovu čast svijet košarke će se ponovno okupiti kako bi slavili njegov život i doprinos sportu. U prostorijama gradske uprave na Trgu Stjepana Radića 1 gradski čelnici iznijeli su aktualne teme i planove za budućnost. Prije glavne teme zamjenica gradonačelnika spomenula je Svjetski dan svjesnosti autizma i njegovu važnost. S obzirom da je danas Svjetski dan svjesnosti autizma, evo dozvolite 2-3 rečenice na tu temu. Upravo sam se vratila sa događaja koje je grad Zagreb, odnosno naše gradske ustanove, Centar za autizam i Centar mladih Ribnjak, organizirao povodom ovog Svjetskog dana svjesnosti o autizmu. To je trenutak u kojem, dakle, se osvrćemo i na pitanja vidljivosti djece i odraslih s autizmom u hrvatskom društvu općenito, ali onda u Zagrebu i oko nas. I s druge strane, naravno, na pitanja vezano uz proširenje usluga i obuhvata svih vrsta usluga za djecu i za odrasle s autizmom, znači i socijalnih, i zdravstvenih, i odgojno-obrazovnih. Mi smo tim povodom danas i objavili kratko priopćenje koje pobrojava neke od najvažnijih investicija koje radimo ciljano vezano za djecu s autizmom. Glavna tema konferencije bila je projekt Zagreb. Naša današnja glavna tema konferencije za medije je projekt Zagreb, koji je prijavio VIO, znači gradska firma vodoopskrbe odvodnja. Ovdje je direktor Marko Blažević koji će odgovoriti vam ako ćete imati nekih tehničkih pitanja vezanih za ovaj projekt. Međutim, zašto je ovo bitna stvar? Ovo je bitna stvar prije svega zato što se radi o najvećem projektu u povijesti grada Zagreba. I ovo se isto tako radi o najvećem projektu koji je grad Zagreb ikad prijavio na EU sufinanciranje. Naime, ono što se, da vas malo podsjetim, kao što znate, desetljećima se nije ulagalo dovoljno novca u mrežu, u vodnu mrežu grada Zagreba, zbog čega je u nekoliko desetljeća sve gore i gore stanje u smislu gubitaka vode koje imamo u cijevima, vodnim cijevima grada Zagreba. Konferencija za medije predstavljala je još jednu priliku za transparentnu komunikaciju s građanima, gdje su gradonačelnik i njegovi suradnici otvoreno odgovarali na pitanja novinara te prezentirali ključne projekte i inicijative koje su trenutno u fokusu gradske administracije. A ono što isto tako ću vas podsjetiti je da je 2007. godine Zagrebački holding, u sklopu kojeg je i vodoopskrba i odvodnja, emitirao obveznice u iznosu od 300 milijuna eura
prema prospektu na londonskoj burzi i prema prospektu tih obveznica za investitore koji su ih kupili, ono što je se obvezao Zagrebački holding da će većinu tog novca investirati u vodnu mrežu. Međutim, od tih 300 milijuna eura na kraju je u tom razdoblju koliko su obveznice dolazile na naplatu, samo nekoliko posto od tih 300 milijuna eura zaista završilo u vodnoj mreži. Sve ostalo je potrošeno na Sopcu i Jelkovec, na različite nekretninske špekulacije, nešto i na Z, nešto i na ostatak holdinga, tada su, je Z bio u sklopu holdinga, međutim samo nekoliko posto na vodnu mrežu. Redovne konferencije za medije predstavljaju važan element u održavanju transparentnosti i otvorene komunikacije između gradske uprave i građana. Susreti poput ovog pružaju platformu za razmjenu informacija, odgovaranje na pitanja novinara te predstavljanje ključnih projekata i planova za budućnost grada Zagreba. Gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević i njegovi zamjenici Danijela Dolenec i Luka Korlajet održali su konferenciju za medije posvećenu razvoju rekreacijsko-sportskog centra Jarun. S ovog događaja gradski čelnici su predstavili planove za daljnji razvoj jednog od najvažnijih sportsko-rekreacijskih centara u gradu Zagrebu. Htjeli smo danas komunicirati javnosti malo više o modelu novom prometa unutar rekreacijsko-sportskog centra Jarun, ali isto tako i našim planovima za daljnji razvoj Jaruna. Evo, odmah pozdravio na početku direktora Ustanove za upravljanje sportskim objektima, isto tako i sve kolege iz Gradskog ureda za sport i obrazovanje i sve druge ured za mjesto samoupravo i promet i sve druge kolege iz Gradske uprave. Naime, evo da malo podsjetimo, znači, prošle godine je prvi puta, znate da je za Univerzijadu napravljen Jarun, i prvi puta u povijesti od kad je napravljen je prošle godine obnovljena aleja Matija Ljubeka, znači ova cesta oko cijelog Jarunskog jezera, dužina 6,3 km, 56 tisuća kvadrata i ti radovi na obnovi te aleje Matija Ljubeka prvi puta u povijesti od kad je uopće Jarun napravljen su bili primarno financirani iz Fonda solidarnosti EU i to 2,3 milijuna eura, a grad je iz proračuna osigurao još dodatnih 556 tisuća eura. Rekreacijsko-sportski centar Jarun već godinama predstavlja omiljeno odredište za građane svih dobnih skupina koji uživaju u brojnim aktivnostima na vodi i kopnu. Gradonačelnik Tomislav Tomašević istaknuo je važnost daljnjeg ulaganja u Jarun kako bi se osiguralo kvalitetno sportsko i rekreacijsko iskustvo za sve građane Zagreba. I tom investicijom, tada kad smo to otvorili, smo najavili brojne aktivnosti za unapređenje samog Jaruna koji je bio devastiran, neću reći devastiran možda, ali sigurno zanemarivan desetljećima u odnosu na vrijednost kakvu ima za građane grada Zagreba i resurs kakav ima kao glavni sportsko-rekreacijski centar u gradu. Tada smo isto tako najavili na Dan planeta Zemlje prošle godine da ćemo za godinu dana jezero Jarun preoblikovati u pješačku zonu. U tom smislu isto tada smo i moram to reći isto tako zaključkom kluba SDP-a u Gradskoj skupštini, pokrenuli određene studije, dvije studije. Jedna studija se bavi općenito razvojem Jaruna, kako bi se mogao napraviti novi urbanički plan uređenja. Inače, urbanički plan uređenja Jaruna je započet još početkom 2000. godina i 2006. godine napravljena prva studija na temelju koje se treba napraviti novi urbanički plan uređenja i to se nikad nije napravilo. Znači, prije 20 godina se odustalo od uređenja Jaruna i mi želimo to na neki način tu povijesnu nepravdu ispraviti. Konferencija za medije predstavila je jasne planove za daljnji razvoj rekreacijsko-sportskog centra Jarun, ističući važnost ulaganja u infrastrukturu, održavanje čistoće jezera i okoliša te organizaciju raznovrsnih sportskih i kulturnih događaja. Partnerstvo s lokalnim klubovima i organizacijama kao i uključivanje građana u proces donošenja odluka ključni su elementi u stvaranju još atraktivnijeg i funkcionalnijeg prostora za rekreaciju i sport na Jarunu. Ovaj angažman gradskih čelnika predstavlja važan korak prema stvaranju bolje kvalitete života i sportske kulture u Zagrebu.
U organizaciji Centra za autizam i Centra mladih Ribnjak grad Zagreb obilježio je Svjetski dan svjesnosti autizmu uz program u Centru mladih Ribnjak i niz edukativnih radionica u brojnim gradskim knjižnicama. Na ovaj način grad Zagreb teži podići vidljivost autističnih osoba u društvu, kao i skrenuti pozornost na potrebe veće stručne podrške i snažnije integracije osoba sa autizmom u našu zajednicu. Na otvorenju programa u Centru mladih Ribnjak zamjenica gradonačelnika Danijela Dolenec istaknula je kako grad Zagreb prepoznaje potrebu širenja usluga za djecu i odrasle sa autizmom i podsjetila da je krajem prošle godine Gradska skupština usvojila akcijski plan za unapređenje sustava potpore inkluzivnom obrazovanju djece koji donosi niz mjera kojima ćemo u narednom razdoblju ojačati stručnu podršku vrtićima i školama u Zagrebu u uključivanju djece s teškoćama u redovne programe. Trenutno je u programe gradskih dječjih vrtića uključeno 280 djece sa autizmom, od čega 38 u Centru za autizam, a 242 u redovne programe vrtića. Isto tako, krajem godine smo Gradsku skupštinu izvijestili o ciljanim ulaganjima u razvoj obrazovnih, socijalnih i zdravstvenih usluga za osobe sa autizmom s posebnim naglaskom na one namijenjene djeci. U proračunu grada Zagreba za ovu godinu nalaze se investicije u nove socijalne usluge za djecu sa autizmom u Zagrebačkom centru za neovisno življenje, novu Suvagovu ambulantu za ranu intervenciju na Žitnjaku i proširenje socijalnih usluga ustanove Silver, istaknula je zamjenica Dolenec. No najvažnije što ćemo ove godine napraviti u smislu iskoraka za djecu i odrasle sa autizmom je da ćemo konačno pripremiti financiranje izgradnju novog centra za autizam u Porovcu, o kojem se godinama pričalo u prazno, te investirati u lokaciju za socijalne usluge za odrasle osobe sa autizmom na Ravnicama. Obje te investicije grad Zagreb je trebao realizirati već odavno, ali mi ćemo biti ti koji će riješiti sve naslijeđene probleme s tim projektima, od imovinsko-pravnih do osiguranja potrebnih financijskih sredstava za njihovu realizaciju, dodala je Dolenec. Upravo se nalazimo ispred Paromlina gdje će već sljedeći tjedan započeti izgradnja knjižnica te društveno-kulturnog centra. Vrijednost samoga projekta iznosi 85 milijuna eura, a izgradnja će trajati 24 mjeseca ili prema tvrdnjama gradonačelnika Tomaševića, knjižnica će biti gotova u lipnju 2026. godine. Ovo će biti jedan od najbitnijih zgrada u gradu Zagrebu. Vidjet ćete, će biti toliko multifunkcionalno, koristit će se za vrlo različite vrste sadržaja i društveno-kulturno-obrazovni centar ne samo za Zagreb, nego za cijelu aglomeraciju, što uključuje onda i Zagrebačku županiju i Krapinsko-zagorsku županiju. Vidimo jedan fluidni, organični prostor bez pravih kuteva, bez pregrada, koji se, dakle, jedna sekvenca prostora koji se pretaču jedan u drugi. Dječji odjel u prizemlju, odjel za odrasle na drugoj etaži ili evo ova zgrada, blok nekadašnje transmisije koja se rekonstruira u polivalentnu dvoranu. Osim samog glavnog izvođača radova, poduzeća koje je na javnom natječaju ponudilo najpovoljnije rješenje, nadzor će obavljati tvrtka također odabrana putem javnog poziva. Kao što znate, zato mi smo se nadali da ćemo početi nešto ranije, nekoliko mjeseci ranije sa radovima. Imali smo izvođača izabrano već neko vrijeme, međutim, javna nabava za nadzor radova smo imali žalbe i DEKOM i dvije žalbe, to jest dva puta je išlo to na DEKOM. To je sad sve završilo i sad možemo krenuti sa radovima. Ispod društveno-kulturnog centra nalazit će se nova podzemna garaža, a na području gdje se trenutno nalaze ruševine nekadašnje tvornice Janka Gredelja, gradonačelnik Tomašević najavio je kako je u planu izgradnja parkirališta, čiji će kapaciteti biti oko 380 parkirnih mjesta. Konkretno, prvo počinjemo vrlo skoro sa rušenjem. Rušenjima objekata devastiranih unutar kompleksa Gredelja. Krećemo isto tako sa urbanističkim planom uređenja, što radimo u suradnji sa Hrvatskim željeznicama, koje su suvlasnik zajedno sa gradom Zagrebom ovog vrlo velikog i vrijednog zemljišta Gredelja. S obzirom da će parkirališna mjesta na Paromlinu već sljedeći tjedan biti uklonjena, jer se upravo tada započinje sa radovima i obnovom, Tomašević je najavio kako će privremena parkirna zona biti premještena na parking Velesajma. Cjelodnevni parking je do sada na Paromlinu iznosio 1,32 eura. A cjelodnevni parking na Zagrebačkom Velesajmu je do sada bio 0,70 eura. Isto tako, karta autobusom u jednom smjeru, kao što znate, ona bivša od 4 kune, kad prebacimo to u eure, 0,53 eura. Znači, odlučili smo da dok traju radovi na samom Paromlinu, će cjelodnevni parking na Zagrebačkom Velesajmu biti besplatan.
Tomašević je također pojasnio kako će iznos koji su do sada korisnici parkirališta pored Paromlina plaćali za parking sada moći potrošiti na dvije autobusne karte kako bi došli do središta grada, odnosno do glavnog kolodvora, da kako sve do potpune izgradnje parkirališta na Gredelju te podzemne garaže ispod Paromlina. Velik dio izlagača na zagrebačkoj tržnici Utrina nije zadovoljan prodajom. Dio njih smatra da je problem u velikom broju trgovina, koje su sve posjećenije, dok su pak tržnice sve zapuštenije, a problem predstavlja i plaćanje parkinga. Prvo je parking. Naplaćuje se, u centar dođe, ima ga besplatno, a tu ga mora platiti. Da, tako da je i to isto jedan od razloga, a pogotovo nedjeljom kad je ovo sve zatvoreno, nemaš ništa. Dodaje se kako prodaja stagnira već od jutarnjih sati. Prodaješ jedan grincek i kilu luka, to je slabo, da, a skoro još malo 10 sati bude. S druge strane, pojedini izlagači zadovoljni su prodajom, te dodaju da će zasigurno imati posla. Da, ja sam zadovoljna uvijek, ne treba puno, dosta je malo. Pomalo, sad ima, svega ima, Uskrs je bio, bit će posla, ima nas dosta tu, svi smo tu, neko dođe, neko otiđe, ne treba puno. U uzgoj i prodaju ulaže se jako puno truda, a jedan od problema je i trošak placovine. Dodaje se i kako je potrebno umjereno nabavljati robu, kako ona ne bi propala. Jedino ako puno robe nabavite, onda normalno propada, malo ljudi ima sada, ali dođu, ima vikendom i tako. U ponudi se nalazi raznovrsno voće i povrće, te se tako na utrinskoj tržnici mogu kupiti domaće naranče, rajčice, šparoge, kivi, ali i brojne druge sorte. Kupci, kako stvari stoje, nikako nisu zadovoljni cijenama. Najgore je ona na Iličkom placu, ona je najskuplja. Ali ovo, evo, vidite, i dolac skoro je prazan. Isto radi toga. A pitanje je to domać isto, koji je u tržnom centru isto, ovim centrima ista stvar, to ista pjesma. Gdje oni imaju, nema nigdje paradajza, oni imaju domaći sve tu po placu. Jel. A da li se sa svojim primanjima uspijete pokriti? Teško. Mirovine baš nisu velike i teško. Uh-huh. A kako ste pokrpali uskršnju košaricu za blagdana? A teško, običaju. Dio kupaca nikako nije zadovoljan cijenama, ali smatraju da je hrana na tržnicama ipak kvalitetnija, a većina izlagača nije zadovoljna količinom prodane robe.